Danas ćemo pripremiti jednu proteinsku bombu od obroka, za to nam je potrebna jedna ovakva posuda. Koji dodamo 70 g konfeksa. Zatim dodamo mjericu veja, okus po želji. Dobro promiješati. Sada kada smo promiješali dobro, dodajemo 200 g kefira, proteinskog ili može biti i običan. Sad ponovno opet sve izmiješamo. U opisu videa ćemo ostaviti nutritivnu vrijednost obroka. Sad kad smo dobro izmiješali, dodajemo voće po želji, ja sam dodam borovnice i maline. To lagano izmiješati. Ne treba jako, toliko da se prekriju kefirom. Sad kada smo izmiješali, stavimo u hladnjak nekih pola sata. Nakon pola sata dodajemo još završni sloj, a to će biti proteinski puding. I proteinski obrok nam je gotov. Sada ga još ostavite na hladnjaku neki sat vremena i možete ga konzumirati. Nakon što je obrok stajao neko vrijeme u frižideru, vrijeme da ga probamo. Ljudi koji okusi, ovo morate probati. Ako ti se video svidio, pretplati se na kanal i ostavi jedan like.